Dobar vam večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večera s nama, ovo su vijesti koje donosimo. Pred Viroviticom realizacija velikih projekata. Ove će se godine graditi bazeni, glazbena i treća osnovna škola, veteranski centar. O projektima vrijednim više od 30 milijuna eura raspravljalo se na aktualnom satu sjednice gradskog vijeća. Kreće ove godine u Virovitici i gradnja stanova kroz program poticane stanogradnje. U Južnom bloku gradit će se POS-ova zgrada s 40-ak stanova. Natjecanje mladih frizera na sajmu Viroexpo okupilo 18 učenika industrijsko-obrtničkih škola iz Virovitice i Slatine te strukovne škole Đurđevac. Pokazali umijeće u izradi večernjih i modernih frizura. Gradski bazeni, treća osnovna škola, nova glazbena škola, veteranski centar. Sve su to projekti grada Virovitice čija će gradnja početi ove godine. Da će Virovitica uistinu postati veliko gradilište, informacija je koja je obilježila aktualni sat sjednice gradskog vijeća. Uz to, oporbu je zanimalo zbog čega je poskupio odvoz otpada i ima li grad u planu graditi dom umirovljenika. 7 godina nakon što je zbog obnove gradskog parka srušen Virovitički gradski bazen, trebala bi početi gradnja novog bazenskog kompleksa. Najavio je to gradonačelnik Ivica Kirin na aktualnom satu sjednice gradskog vijeća i naglasio da je financiranje osigurano kroz integrirana teritorijalna ulaganja, program koji provodi Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Najvjerojatnije kako stvari sada stoje, gradski bazen će se graditi iz ITU sredstava. Od 18 milijuna eura koje smo dobili za ITU program, za bazen ćemo morati izdvojiti skoro pola, oko negdje oko 8 do 9 milijuna eura. To ćemo vidjeti koliko ćemo dobiti po javnoj nabavi, koliko će biti iznos ovoga radova i svega. I financirat ćemo bazen iz ITU mehanizma. Natječaj ćemo raspisati evo sljedeći tjedan ili onaj tjedan iza toga za izvođače radova, s obzirom da je pripremljena građevinska dozvola, trenutno se sređuju troškovnici i sve ono što je potrebno da bi se provela ta javna nabava. Bude li sve teklo prema planovima, kompleks od 3 bazena koji će se graditi na prostoru nekadašnje vojarne trebao bi biti završen sljedeće godine. Moram reći da su bazeni predviđene na solarno grijanje i bit će grijana voda na bazenu. Tako je složeno jer to su tražili uvjeti kod MPO-a natječaja da moramo ispoštovati obnovljive izvore energije. To smo napravili, ali inače su bazeni predviđeni i za grijanje na geotermalnu vodu. Tako je projektirano i mi paralelno s time, evo gospodin Mustać i ja, vodimo razgovore sa privatnim tvrtkama da nam uđu kao partner, da ne moramo zaduživati grad i gradske tvrtke na 20-30 godina za izgradnju geotermalne bušotine, da ju aktiviramo, s obzirom da imamo lokacijsku dozvolu i da možemo grijati sve objekte na području lijeve i desne strane vojarne. I to je tek jedan od projekata čija će realizacija početi ove godine. Gradit će se također kroz ITU mehanizam i nova glazbena škola, a zahvaljujući Nacionalnom planu otpornosti i oporavka, Virovitica će dobiti i veteranski centar, vrijedan oko 10 milijuna eura. Treba biti na negdje oko 150 do 200 ležajeva sa svim onim sadržajima koji takvi centri imaju, ali da bude svima jasno, nije to samo namijenjeno i braniteljima, to je namijenjeno i civilnim stradalnicima Domovinskog rata i takvi objekti su kasnije planirani da pređu upravo one funkcije koje zapravo nedostaju takvim sredinama. Prednost našeg veteranskog centra što se nalazi u neposrednoj blizini športske zone, tamo znači na susjednoj parceli gdje se nalazi Dom umirovljenika Baturina, u samu Ođenicu, što se iza nalazi sportski centar, nalaze se bazeni i svi sportski sadržaji, tako da će sam veteranski centar imati vlastite vanjske sportske sadržaje, unutarnje bazene i sve ostalo, a imat će i sve one sadržaje koji su potrebni da zapravo kompletnu braniteljsku populaciju zbrinemo na jednom mjestu i da im damo onaj standard koji su davno zaslužili. Stigla je gradu i suglasnost Ministarstva znanosti i obrazovanja za gradnju treće osnovne škole. I njezina je vrijednost oko 10 milijuna eura, a financirat će ju ministarstvo kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Ishodit ćemo do građansku dozvolu sad kroz nekoliko mjeseci. Financiranje je 100%. Znači, gradit će se treća osnovna škola za 520 učenika sa dvodjelnom dvoranom i sa svim pratećim sadržajima koje trebaju biti, i imat ćemo 3 matične škole. To je treća matična škola u gradu Virovitici i bit će osigurani uvjeti za takozvanu jednosmjensku nastavu.
Svi su ti projekti vrijedni više od 30 milijuna eura i oporba ih pozdravlja. No iz redova SDP-a stiže pitanje, razmišlja li se u gradu o izgradnji doma umirovljenika? Gledajući emisije vidim kako županije koje su u rangu Virovitičko-Podravske, kao što je Sisačko-Moslavačka, ima takav dom u Sisku koji vjerojatno pomaže umirovljenicima sa onom prosječnom, niskom mirovinom da mogu staračke dane provoditi u barem donekle uvjetima njima odgovarajućim. Županija može otvoriti dom umirovljenika, grad ne može jer to nije u opisu posla kojima se mi bavimo. Mi smo u županiji, ako se sjećate, davno dali zemljište u Krašovom naselju za izgradnju doma umirovljenika. Trenutno je jedan od domova koji je prošao u Očinu. Virovitica za sad ima jedan privatni dom, ali zbog cijena i zbog svega, mnogi umirovljenici koji nemaju adekvatnu mirovinu pitaju na koji način će oni moći doći u nekakav dom i ima smisla da se o tome razgovara. Ja sam razgovarao sa županom da moramo naći način, mogućnost, grad će dati uvijek zemljište i bit će partner kod toga da se sagradi dom koji će moći primiti i one koji imaju slabiju platežnu moć. Platežna će moć građana biti još slabija, drže u klubu vijećnika Domovinskog pokreta, Mosta i Hrvatske stranke umirovljenika i to zbog povećane cijene odvoza otpada. Podizanje cijene neke usluge za koje ste primorani da ju plaćate zbog monopolske pozicije davatelja usluga za 33% ne može se drugačije nazvati nego pljačka. Da građani i pravne osobe imaju mogućnost izbora hoće li neće sklopiti ugovor s tvrtkom Flora VTC d.o.o. onda bi se govorilo o dispozitivnoj volji građana i o znatnom poskupljenju određene usluge. Ovako se ne govori o tome. Flora, kao i svi ostali, mora uskladiti svoje poslovanje. Isto će biti sa tvrtkom Virkom što se tiče cijene vode. Od 2011. nije dizana cijene vode. Jesmo iz unutrašnjih rezervi, ali ne može više. Cijena vode se od 2011. kao što i cijena smeća se mijenja. I mi smo imamo jednu odluku koju smo donijeli da ćemo morati svaki puta kada 5% pređu inputi, ti koji utječu direktno cijenu, morat će se mijenjati cijene. Taj otpad je prejeftin u odnosu na cigarete, na ono što ljudi troše, na mobitele i na sve ostale stavke koje imate u kućanstvu. Morate biti pošteni prema sebi kao što sam ja pošten prema sebi. Meni je najveća stavka u kućanstvu, mobiteli, internet i sve ostale stavke. Aj probajte to ne platiti. Recite da je to pljačka. Nikad nisam čuo ni jednog vijećnika da je ovdje javno prozvao teleoperatere da su to pljačkaši. Ne platite, sutra vas isključe. Potvrđeno je na gradskom vijeću da će grad i ove godine isplatiti uskrsnice umirovljenicima koji imaju primanja manje od 350 eura. Iznos jednak prošlogodišnjim božićnicama, odnosno 30 eura po umirovljeniku. A trebala bi ove godine u Virovitici započeti i gradnja stanova iz programa poticane stanogradnje. Projekt je, naglašeno je na sjednici gradskog vijeća, u završnoj fazi. Zgrada s POS stanovima gradit će se na parceli u Južnom bloku u ulici Hrvatskih branitelja, te će uz prizemlje imati 4 etaže i potkrovlje. Interes za kupnju POS-ovih stanova iskazalo je nešto više od 40 građana, a cijena stana po četvornom metru trenutno je oko 1400 eura. U toj cijeni neće biti uključena cijena zemljišta, projektne dokumentacije ni izgradnje komunalne infrastrukture, jer je grad te troškove preuzeo na sebe. Mi ćemo to znači do ljeta sve odraditi, prebaciti i zemljište i dozvole na APN. Sad koliko će oni dalje biti brzi u tome, to stvarno sad ovoga ne možemo reći kako oni funkcioniraju. Međutim, dalje onda oni vode igru, oni će znači ugovoriti radove i sve ono ostalo. Znači mi smo osigurali stvarno sve što smo mogli da bude što povoljnije. Ništa nećemo opteretiti cijenu stanova, znači ona je sad maksimalno moguća 1480 nešto eura. Ona će se stvarno kad se izlicitiraju radovi, koliko će ona stvarno biti kad se podijeli broj kvadrata sa cijenom koja se ugovori zajedno sa nadzorom i tim troškovima koji su još pred nama, ali mi smatramo da, evo, da smo učinili sve za građane da dobe što povoljnije stanove. Mi sad znamo da stanova ima 39, mi smo povećali broj stanova na zadnjoj etaži upravo da bi građanima koji nemaju veliku platežnu sposobnost, to je kreditnu, da imamo sad jedno tri garsonjere, jedan jednostavno, povećali smo broj tih malih stanova da i oni ljudi koji nemaju puno novaca, eto da mogu da im krediti, da mogu se riješiti to pitanje. U sklopu ovogodišnjeg Viro Expa, osim zabavnog i kulturnog sadržaja, posjetitelji su mogli uživati i u natjecanju frizera.
Prvi puta se u sklopu sajma održalo natjecanje učenika i učenica srednjih škola koji su imali priliku pokazati svoje frizersko umijeće. U 45 minuta 18 učenika i učenica iz industrijsko-obrtničkih škola iz Virovitice i Slatine i s rukovne škole Đurđevac natjecalo se u izradi večernjih svečanih i modernih frizura. Organizaciju potpisuje Ceh frizera Udruženja obrtnika Virovitica, a naša ekipa donosi dojmove. Što radiš sada? Radim mid fade i gore skraćujem na stranu. Kakvom se rezultatu nadaš? Pa ne znam, došao sam se zabaviti i ne znam. Neće... Pobjeda? Pa nada se uvijek pobjedi, ali ne znam, kak bude vidit ću. I bila je pobjeda. Enio Šiptarić odnio je prvo mjesto na natjecanju frizera u muškoj konkurenciji moderne frizure. Prvo je ovo natjecanje frizera koje se održalo u sklopu 27. Međunarodnog sajma gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede, a organizaciju potpisuje Ceh frizera Udruženja obrtnika Virovitica. Spontano je došla ideja, pošto sam se ja dugo godina bavila tim natjecanjem, došla sam na ideju zašto se naši učenici ne bi natjecali. Bili su jako oduševljeni svi i evo malo da našu struku promoviramo. Ukupno 18 učenika i učenica iz industrijsko-obrtničkih škola iz Virovitice i Slatine i strukovne škole Đurđevac natjecali su se u dvije kategorije. Ženska svečana frizura i muška moderna frizura. Pa radi mid fade, u biti izlačimo od donjeg dijela glave do gornjeg, od nule do ovisi kolika mu je dužina kose i gore se stanjuje ili skraćuje kose. Radim večernju frizuru. Kako, malo nam objasni? Pa punča sa pletenicom i sa ocana sa strane. Šiša muška fade, sad ovaj, blendam ovaj, taj prijelaz da bi ljepše izgledalo. Evo dok radiš, malo nam objasni što radiš. Svečenu podignutu frizuru. Primjer, punđa mora neka biti. Koju ti danas frizuru praviš? Pa evo, šešir. Malo nam možeš objasniti? Pa, napravila sam prvo, zavezala jedan čvor i onda sam oblikovala. Eto, napravila sam tri dijela i onda napravila oblik kao šešir. Iako su na početcima, ovi mladi frizeri svjesni su važnosti natjecanja, koje im osim vježbe, kako sami kažu, donosi jedno novo iskustvo. Super, zabavno, ono, novo iskustvo neko. Pa mislim da je dobro, ne znam, super. A cilj toga je najveće, evo, da djeca malo vježbaju i da malo promoviramo tu našu struku. Nakon 45 minuta nadmetanja, pobjedu u ženskoj konkurenciji odnijela je učenica industrijsko-obrtničke škole Virovitica, Dona Dalija Rajnović. I na kraju vremenska prognoza. Sutra će biti promjenjivo, ponegdje i pretežno oblačno, te i dalje razmjerno toplo. Sunčana razdoblja su najizglednija na istoku i jugu zemlje. Kiša će povremeno padati na širem riječkom području te u Gorskom kotaru, češće u drugom dijelu dana. Poslije podne će biti sve vjetrovitije. Na kopnu će puhati umjereni jak jugozapadni vjetar, na moru umjereno i jako jugo i južni vjetar s olujnim udarima, ponajprije na sjeveru. Najniža temperatura zraka bit će od 0 do 5, na Jadranu od 5 do 10, a najviša dnevna između 12 i 17 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će se u cijeloj zemlji znatno pogoršati u odnosu na prethodni dan. Pogoršanje će najkasnije zahvatiti srednji Jadran i krajnji jug Hrvatske. Uz južinu, unutrašnjosti i jugo na Jadranu, mnogi bi ljudi mogli biti lošeg raspoloženja, razdražljivi, slabije koncentracije i slabijeg sna. Kroničnim bolesnicima će biti otežano podnošenje njihovih bolesti. Idućih će dana biti promjenjivo, u petak i pretežno oblačno te razmjerno vjetrovito. Povremena kiša bit će češća i obilna u petak na sjevernom Jadranu i u Gorju, a za vikend u Dalmaciji. Mogući su izraženi pljuskovi s grmljavinom. U petak će biti vjetrovito uz umjereni jak južni i jugozapadni vjetar, mjestimice i s olujnim udarima, a na Jadranu uz jako i olujno jugo. Za vikend je izgledno postupno slabljenje vjetra. Dnevna temperatura bit će bez veće promjene, a jutarnja viša u odnosu na današnju.
Prognozom završavamo dnevnik. Hvala što ste bili s nama. Budite ponovno i sutra u 18.30. Do tada, lijep pozdrav.